Radna mjesta u našoj zemlji trebalo bi da omogući i novi projekt Međunarodne organizacije rada. 3 miliona eura bit će utrošena između ostalog na dokvalifikaciju i prekvalifikaciju nezaposlenih. Time bi prije svega mladi ljudi trebalo da postanu konkurentniji na tržištu rada. Cilj je kroz saradnju vladinih i nevladinih institucija, općina i poslodavaca izraditi efikasne projekte. Oni bi trebali rezultirati smanjenjem broja nezaposlenosti. Za njihovu realizaciju svi zainteresirani partneri dobit će grantove u vrijednosti između 150 i 200 hiljada eura uz minimalno sufinansiranje od 10%. U ovom pozivu je traženo da bude minimalno 5 lokalnih partnera. Od toga zavodi za zapošljavanje i lokalne zajednice moraju biti uključene. Ostala tri grupe partnera su nevladne organizacije, odnosno udruženja, s jedne strane, s druge strane obrazovne institucije i s treće strane poslodavci. Iz Sarajevske regionalne razvojne agencije ističu da će aplicirati s projektom prekvalifikacije mladih ljudi u oblasti metalskog i drvnog sektora. Planiramo da apliciramo sa više projektnih prijedloga, sa različitim partnerima, naravno sa službom koja je naš stalni partner na ovom pozivu. Uključili smo dvije općine, to su prije svega Ilijaš i Vogošća, želimo s njima da razvijemo saradnju. U Institutu za razvoj mladih KULT pripremili su projekt zapošljavanja mladih koji su prijavljeni na birovu najprije na općini Iliđa. Fokusirani su na prekvalifikaciju mladih u turističko-ugostiteljskom sektoru. U saradnji sa hotelijerima iz kantona Sarajevo, gdje će oni učestvovati u tom procesu prekvalifikacije, imati mogućnost prepoznati kadar koji je za njih zanimljiv i odabrati ga, rekrutirati i zaposliti u svojim pogonima. Prema podacima službe za zapošljavanje u kantonu Sarajevo nezaposleno je skoro 70.000 osoba. Od toga je 28.000 mladih, što predstavlja 40%. Mi svi u svojim aplikacijama ćemo predvidjeti da će doći do određenog zapošljavanja. Koliko će to biti realizovano, to puno faktora utiče jer je program dvije godine. Kako će stanje na tržištu biti u tom trenutku, ali mi smo sigurni da će se povećati broj zaposlenih. Sagovornici ističu da se svi projekti trebaju uskladiti sa potrebama tržišta rada te biti fokusirani na otvaranje novih radnih mjesta. Javni poziv otvoren je do 6. septembra ove godine.